zbog velikog interesa posjetitelja, ali i proizvođača, te zbog povećanja atrakcije, dvorana Gradski vrt ove godine domaćin je 6. Wine Nose festivala. Ljubitelji vina, delicija, ali i ugodnog življenja ovog vikenda u Osijeku dolaze na svoje. Po čemu se Wine Nose ove godine razlikuje od prijašnjih godina? Razlikuje se po puno toga. Kao što možete vidjeti, puno značajno veći prostor, gotovo 4 puta recimo odnosno na prošlogodišnji. A broj izlagača smo povećavali za svega 50% i izlagačkih mjesta. Željeli smo dati svim onima koji dolaze izlagati na Wine Nose prostora, da prvo i osnovno ovdje se mogu osjećati ugodno, a da nakon toga imaju mjesta gdje mogu odraditi posao. Upravo zato smo zvali neke naše prijatelje i poslovne partnere da dođu kako bismo ih sve spojili i kako bi na kraju od svega ispalo ponešto da nisu samo došli tu istočiti svoja vina, prezentirati svoje proizvode, nego da zaista svi osjete neku korist. Osim naših domaćih izlagača, tu su i brojni strani izlagači. Da, evo, točno iza vaših kamera primjerice su izlagači koji su nam došli iz Hercegovine u velikom broju, čak 11 vinarija. Desno od kamere, sad moram gledati, meni je lijevo, ovoga, primjerice, jedan i jedini, jedan ali vrijedan iz Makedonije. Imamo isto tako jako puno izlagača iz Srbije, ponovno oni dolaze uglavnom sa Fruške gore, ali imamo recimo iz okolice Subotice. I naravno, tu su naši prijatelji iz Mađarske koji su evo sad tu malo više iza vas. Uglavnom se radi o vinarijama iz Vilanja koji je nama najbliži, ali evo po prvi put imamo izlagača iz Tokaja, tako da oni koji žele probati sjajna slatka vina, moći će i to. Osim izvrsnog vina, posjetitelji će ove godine moći isprobati i razna piva. Da, nije prvi put da imamo pivovare na Wine Nose, ovo je već nekakav 4. put od 6, da imamo, znači da su nam tu i mali kraft proizvođače piva, ali ove godine smo i njima malo dali naglaska. Prvo, tu su nam dvije lokalne pivovare iz Osijeka i okolice, a drugo, tu nam je Panonski pivarski sindikat, dakle ekipa koja kuha pivo po kućama. Neki imaju iskustva rada u malim pivovarama, neki nemaju, ali je vrlo zanimljivo to što će se oni zapravo ubaciti u cijelu tu priču. Ući će ljude na dvije radionice kako se kod kuće priprema pivo, a onda, to je sutra u subotu, dakle, koji su zapravo to sve stilovi piva na koje možemo naletiti i što njih razlikuje. Kad već govorimo o radionicama, vinskih naravno ne nedostaje. Vinskih ima ove godine 12, ponovno. Ponovno iza njih stoji Željko Garmaz, naš poznati vinski autor. I ove godine te vinske radionice donose zapravo njegove vinske priče uživo sa nekim vinima koje ne možete probati praktički nigdje, odnosno ako imate sreće i jako dobro poznate vinare, onda ćete probati te neke stvari iz njihovih arhiva koje su oni spasili samo za posebne prilike. Evo, Wine Nose je posebna prilika. Koja je važnost događaja poput Wine Nose za grad Osijek? Evo, možemo reći već 6. put zaradom, Wine Nose je u Osijeku, na neki način već tradicionalni festival vina, delicija i ugodnog življenja u našem gradu. S obzirom da smo i poznata regija po vinima, općenito ne samo Slavonija i Podunavlje, nego i Hrvatska, imamo jedan, ja bih rekao, najveći u ovom dijelu istočne Hrvatske sajam toga tipa. Izvrsno se nadopunjava u ovom prvom mjesecu, kad kažu, koji je najduži, da nema događanja. I na neki način okuplja ne samo zaljubljenike u vino i proizvođače vina, nego sve one koji vole, ja bih rekao, iskusiti eno i gastro doživljaje, a to Slavonija i svi oni koji su ovdje prisutni sa svojim proizvodima itekako imaju što za ponuditi. I novina na godišnjem festivalu je što će biti održani niz različitih radionica namijenjeni somelijerima, trgovcima, ugostiteljima, naravno vinarima i novinarima i svima onima koji žele dogovoriti, odnosno sklopiti nove poslove, nova poznanstva za sve ono što im slijedi u budućnosti. Naravno da nama cilj u Osijeku zadržati ovu tradiciju, dići još na višu razinu, puno nam znači i gospodarski, a s druge strane i kao turistički potencijal. Ako ništa, izvrstan je način za izbjeći prvosjećansku depresiju. Pa da, to sam i na početku rekao, najduži mjesec i evo jedno događanje koje će sigurno malo i osjećane ova dva dana protresti. Imate li vi možda neko svoje omiljeno vino koje uvijek tražite? Pa evo, iskreno što kažem, nisam neki da pretjerano pijem ovoga vina. Standardno, naša Beljska graševina mi je odlična, ali ne bih htio nikog posebno šalu na stranu izdvajati. Mislim da kod nas u Baranji ima i izvrsnih vinara i da tu ne bi nikog posebno trebali. Ja vjerujem da neko ima možda bolje jednu sortu, neko drugu, ali uistinu se imamo podičiti sa, ja bih rekao, iznimno velikim brojem i bijelih i crnih sorta vina.
Šesti Vajnos donosi novi oblik radionice za sve ljubitelje piva. Garaže, podrum i kuhinje, sve su to mjesta gdje kućni pivari eksperimentiraju s raznim sastojcima kako bi dobili konačni proizvod, vlastito pivo. Hobi na koji se navučete u kratkom roku i koji vam izmami osmijeh na lice kada probate ono što ste i napravili, a kada je u sve to i dobro društvo, nema se što više tražiti. Kako do osmijeha na licu i pivskih gutljaja otkrite na radionicama piva na Vajnos festivalu u Gradskom vrtu. Dragi lege i legice, u svoj raspored svakako uvrstite Vajnos i dođite uživati u Enogastro užitku.